nebeski na današnjem danu, Gospode, hvala ti na ovoj lekciji. Hvala ti, Gospode, na stigru svaku lekciju, želiš nešto naučiti, nešto novo izgraditi u nama, otvoriti, naučiti za neke stvari koje do sad nismo razumjeli, Gospode, zato te molimo i da danas kroz ovu lekciju nam pokažeš nešto novo na čemu trebamo raditi u svom životu, Gospodine. Nas koji smo ovdje, koji slušaju, koji nisu mogli doći, nije važno, Isuse Kriste, kogod čuje ovu lekciju, da stvarno tvoj sveti duh prostruje, Oče nebeski, ti govori kroz mene, Oče, jer znaš da ja ovo mi baš ne znam puno za reći, Gospode, a tvoja riječ je dovoljna da nam sve objasni, tumači. Hvala ti, Isuse Kriste. Amen. Lekcija se zove Ljubav prema prijateljstvu. Što je to prijateljstvo? Nema pojma. Prijateljstvo je riječ koja ima široko značenje i ne može se svesti na jednu rečenicu. Jedna drevna izreka potvrđuje ono što sam vidio. Prijateljstvo proizvodi potpunu istovjetnost. To je jedna duša u dva tijela. Prijatelj je drugo ja. Sad neki Seneka je pisao o prijateljstvu. Rođeni smo da živimo zajedno. Društvo je luk spojen kamenjem koji bi se slomio da svatko ne podržava drugoga. A neki Đorđi je rekao drugačije. Nečiji prijatelji su dio ljudskog roda s kojima se može biti čovjek. Ako sve ovo spojimo, prijatelji su određeni ljudi koji smo izabrali iz mnoštva da budu naše osobe od povjerenja. To su posebne osobe prema kojima osjećamo naklonost. Koliko god čudno bilo, radi se o uzajamnom privlačenju. Što više dijelimo, postajemo sve bliži. Zbog toga ćemo pronaći utjehu i zadovoljstvo u otvaranju prijateljima kojima pokazujemo stvarnu nutrinu. Da baš samo ne čitam, nešto i kažem. Ali što se tiče ovoga, ja mislim da u kršćanstvu, ako smo u pravoj, zdravoj zajednici, da smo onda stvarno svi prijatelji. A to prijateljstvo više nije kao ono prijateljstvo u svijetu. Prijateljstvo u svijetu je, kao rekla, jednu ruku, da me ne bi krivo razumio, jednu ruku malo i ropstvo. No vežeš se za tu osobu, jer ljudi u svijetu jednostavno imaju potrebu, znači čovjek ima potrebu imati prijatelja, i to je normalno. I onda nađeš nekoga, ja u životu nisam imala dobra iskustva što se tiče prijateljstva, pa zato kažem da ne znam koliko sam dobra u ovoj lekciji, ali ne da ja nisam imala prijatelje, ali ako je neko prijatelj, onda je on prijatelj, bi trebao biti za cijeli život. Znači, određene okolnosti u životu se dogode, pa na kraju ne budeš s nekim tako blizak cijeli život, jer ne živite više blizu i mnoge stvari, ali ja govorim o prekidima prijateljstva, isto kao i prekidima u braku, prekidima bilo koje veze. Znači, moja svjedočanstva iz svijeta je bilo da su sva moja prijateljstva naglo prekinuta, s tim da ja nikad nisam imala puno prijatelja. Ja sam sa svima uvijek bila ok. Ali ono kad nađem jednu prijateljicu, ja se zato držim čvrsto i mene je, na primjer, moj prekid, da tako nazove, s mojom prijateljicom u svijetu, zapravo doveo Kristu. Jer ja sam nakon tog ostala sama, apsolutno sama. I valjda, ne valjda, nego Bog je znao kako sam se u tom trenutku osjećala i tad me je pozvao. Mogao mene pozvati dok sam ja prijatelja vala s njom, ali ne bi ja na to vraćala pažnju, jer mi nije trebao nitko. Imala sam ljude kao, za koje sam mislila da me vole i drugi bi prijatelj nije trebao. Ali Isus je iskoristio tu priliku kad sam bila sama, doveo me u situaciju da stvarno nisam imala prijatelja, ali baš nisam imala, sve to nešto je bilo površno, a osim svoga brata o kojem neću pričat, nisam imala osobu s kojom bi mogla razgovarati. Nisam imala prisnu osobu osim njega, ali on je rob. Ali prijatelja nisam imala. I onda je u tom trenu Gospodin došao u moj život. I zato kad sam ja došla u zajednicu, mene je odmah oborilo s nogu taj odnos među ljudima. Mada su tu bili svakakvi ljudi koji danas i nema u zajednici, ali u tom trenu osjećala se ta ljubav među ljudima. I to je bilo meni važno. I bilo mi je jako važno na početku mog kršćanskog života da je odmah u toj zajednici nađe sebi prijateljice. Nisam ja išla ciljano tražiti prijateljice, nego smo mi bili jednostavno mladi, neoženjeni, slobodni i jako smo se puno družili. Neobavezno, obavezno, kad god palo dalo na pamet, kod nas na brda su dolazili, vrata su ih bila otvorena. I meni je to pomoglo da ja ustanem, zato što je baš to bilo ono što ja u tom trenu nisam imala, kad je Gospodin došao u moj život i odmah mi je to dao.
kad sam došla k njemu. Znači, dao mi je točno ono što mi je trebalo i na taj način me je zadržao. Neko me je dao nešto, mislim, nešto drugo, nešto te drugo stvorilo. Meni su ta trebali, trebao mi je prvenstveno Bog, a trebali su mi ljudi od povjerenja i Gospodin mi je u zajednici dao ljudi od povjerenja. I ti ljudi su, kako bih rekla, nisam ja s njima više takav prijatelj i prijateljica, jer i u kršćanstvu mi se dogodilo da svi ljudi s kojima sam bila prista su iz mnogih razloga, više nisu tu i te su veze nestale, ali nema veze, uvijek postoje, kako rekla, ja uvijek kažem, onog trena kad sam se udala, meni više baš prijatelji nisu ni trebali, na takav način, razumijete, tako prisna osoba. Znači, ne mogu ja sad imati neku tako prisnu prijateljicu s kojom sam prisnija, odnosno s kojom mogu govoriti dublje tajne nego što mogu sa Draganom. Ja smatram da to nije normalno. Ali smatram da sa svakim od vas mogu pričati što god vas zanima. Meni nije problem, jel? I smatram da za svakog od vas, da bilo šta mi zatreba, da ćete mi pomoć ili da bi ja vama pomogla nešto treba. I smatram da je to prijateljstvo, da me nećete razočarati, odbaciti, lagati, sve ono što ljudi u svijetu. Znači, vjerujem da je ljubav, braće se staro u zajednici, iskrena, i to je ta ljubav. I to je to prijateljstvo koje ima određene granice. Ono savršeno prijateljstvo je jedino između mene i Gospodina, između svakog od nas i Gospodina, jer on je jedini savršeni prijatelj. Ni muž, ni žena, kolo nisu na kraju prijatelji, ali opet nisu savršeni prijatelji. Zašto? Zato što te povrijede, a Isus te nikad ne povrijedi. Znači, jedini on zna ono baš, moj draga ne zna, on zna izvalit baš kad ne treba. I onda mene to... A Isus, iako sam ja u krivu, razumijete, znači, ali Isus nikad, i kad sam ja u krivu, on će znat uradit i reći nešto što mene neće povrijediti, nego će uzdignit, a to čovjek ne može. Niti ja to mogu, niti to neko može prema mene. I to je ono što mi tražimo kad smo u svijetu, tražimo uvijek prijatelje, ali zapravo zamišljamo, ne shvaćajući, zamišljamo nekoga da je kao Isus, to ne postoji. I zato se razočaramo. Ali isto tako kad tražimo bračnog partnera, ne trebamo tražiti nekoga da je kao Isus. Jer nitko nije kao Isus. Pa ćemo se vrlo brzo razočarati. Nego nekoga ko želi biti kao Isus. Tražimo nekoga ko želi biti kao Isus, ali sigurno nije kao Isus. Toliko o mom prijateljstvu. Baš. Bit prijateljstva je potpuna sloboda dijeljenja. Ova vrsta odnosa kakvog Isus želi imati s nama. Sluge vrše zapovjedi bez previše razmišljanja. Prijatelji su jedno u srcu, s vizijama i svrhama koje stoje iza naredbi. Prijatelji smo, pa naš molitveni život treba biti obostrana izmjena osobnih tajni, jer naš razgovor s Gospodinom se zasniva na molitvi. Ne, mislim, to je naš, ne stoji ovdje Isus i sad meni, ono što Slavica često spomenu, priča sa mnom satima. Znači, moj razgovor s Gospodinom je molitva, ja govorim njemu, on govori meni, ne mora to biti na koljenima, ali to je naš razgovor. I to je obostrano, i to je razgovor koji te nikad neće povrijediti, nikad ti neće nešto reći zbog čega ćeš se ti naljutiti, niti zbog čega će se ona ljutiti. A s ljudima su uvijek ono oprezan, hoće li se povrijediti, jel ne valja kad si previše iskren, ne valja kad nisi baš iskren, uvijek je to s ljudima škakljivo, s Gospodinom nije. Kaže Ivan 15:14-15, vi ste moji prijatelji ako učinite što vam zapovjedam. Više vas ne nazivam slugama, jer sluga ne zna što namjerava činiti Gospodar. Nazvao sam vas prijateljima jer vam saopćih sve što sam čuo od Oca. I zato mislim da je bit ove lekcije shvatiti da je Isus naš prijatelj i da smo mi njegovi prijatelji. Nismo mi samo, kako bi rekla, on je Bog, on je Gospodar, on je sve, to ništa ne umanjuje, ali dalje on je naš prijatelj. Znači, mi više nismo sluge, da se mi bojimo, kao što je u religiji, doslovno se ljudi boje obratiti Bogu, a opet da se boje, možda bi se svetije ponašali, znači, zapravo se i ne boje. Osnova prijateljstva. Uzajamna privlačnost između prijatelja nije slučajna. Svi smo skloni pronaći nekog koga trebamo, kao i one koji se isto tako ispružaju prema nama. Postoji niz prirodnih objašnjenja zbog kojih je vjerojatnije da će određeni ljudi jedni druge otkriti. Prijateljstvo će se najčešće razviti između ljudi koji žive blizu, dijele slične vrijednosti i vjerovanja. Izjednačene su inteligencije i sposobnosti i spremnosti. Imaju narav koje se mogu uskladiti, pokazuju uzajamnu naklonost, rade rame uz rame prema zajedničkim ciljevima.
Ovdje kaže, dijele slične vrijednosti i vjerovanja, zato je nemoguće. Mi možemo s ljudima u svijetu biti u dobrom odnosu. Jer ima i ljudi u svijetu stvarno puno koji će ti pomoći, koji će ti učiniti nešto. A ne možeš biti blizak prijatelj, jer ne možeš pričati o stvarima o kojima želiš pričati. Jer ako ljubiš Isusa, kad ta tema će doći o Isusu. Znači ti osobi možeš svjedočiti i ona će to prihvatiti ili neće. Ali ako osoba neće prihvatiti, ne možeš ti sate provoditi u prijateljevanju, ne govorimo o poslovima i to, ne u prijateljevanju s ljudima iz svijeta, jer će se onda cijelo to prijateljstvo svest na svjetovne razgovore. Znači zapravo ćeš provoditi vrijeme isprazno. I zato je mi ne možemo izaći iz ovog svijeta i naša djeca i naši mladi, meni je to sve jasno. Mi smo bili blagoslovljeni, jer smo mi međusobno bili stvarno prijatelji. Niko nas nije tu morao spajati, nas niko nije spajao, mi nismo imali nikakve sastanke za mlađe, starije, među mlađe, među generacije. Niko nas nije pozivao, mi smo, jednostavno nas je Duh Boži vodio i tako smo se ponašali. Znači ne može se nikoga natjerati da bude s nekim prijateljem, ali važno je naći tu osobu od povjerenja, jer nismo stvoreni da budemo sami. Znači, jako je teško biti sam, ovdje vi ćemo postoje u lekciji, postoje vremena kad trebamo biti sami. Ali čovjek je stvoren da ima nekog kraj sebe. Prvo su to prijatelji, poslije je to bračni partner. I nema ništa između. Ne postoje tu neki momaci i cure, nego postoje prijatelji, postoje muževi i žene. Momaci i cure. Nesvjesno tražimo često prilike za dijeljenje s onima zbog kojih se osjećamo značajno cijenjeno i s kojima se osjećamo najugodnije. Sigurno ne tražiš prijatelja koji te vrijeđa, koji ti... Meni to nije normalno. Ako se s nekim ne osjećaš ugodno, ako te neko non stop podcjenjuje, ako te neko vrijeđa, ako ti neko non stop nanosi neku ranu, kao prvo to ti nije prijatelj. I ne znam zašto bi trebalo provoditi vrijeme s takvom osobom. Prijatelj bi trebao biti radost. Či prijatelj neko koga je da čekaš vidjeti, s kim želiš razgovarati. A ne netko ko će te dovesti da plaćeš na kraju. Znači, to nije prijatelj. Nekada je bolje biti sam nego sa svakim. Kaže, želimo znati da možemo računati na prijatelje i predvidjeti njihove reakcije. U izrekama 17.17 kaže, prijatelj ljubi u svako vrijeme, a u nevolji bratom postaje. A ne ono, kad se desi nevolja, nestao prijatelj. E, to se, recimo, dogodilo meni i to se događa ljudima. Ali isto tako nije dobro nikad ti neko uskoči, samo iskoristi da zapravo to je neko tvoje teško situacije. Ovdje kaže da prijatelj ljubi u svako vrijeme, a u nevolji ti postane i brat. Znači ne može ti neko biti ništa i onda jedanput kad je tebi teško uskoči, to onda mora postati neki interes, neki razlog. Kako sad odjedanput? Želiš biti šta? Ne znam, moj spasitelj. Znači prijatelj, ako si prijatelj, to isto kao i brak. I u dobru i u zlu. A ne samo u dobru ili ne samo u zlu. Rast prijateljstva. Mnogi ljudi mogu biti potencijalni prijatelji, ali ipak će ostati na periferiji našeg života kao obični poznanici. Život je tako ispunjen obvezama da ćemo uspjeti naći vremena za razvitak tek ograničenog broja odnosa. Određeni uvjeti pogodovat će izboru posebne osobe i ulaganju u taj odnos umjesto brojne druge mogućnosti. Imate ljude koji stvarno imaju kao puno prijatelja. Ja nisam takva osoba. Ja kao duboko vjerujem da ne možeš imati puno prijatelja. Ali imaš ljude koji jednostavno mogu biti dobri sa puno ljudi. Kako bi rekla, mogu podnijeti različite karaktere. Ja na primjer nisam tak. Evo, moj Filip je na primjer osoba, njemu je svako prijatelj, njemu su svi prijatelji. Kako ti može ovaj biti prijatelj? On jednostavno može sa svima biti dobar. A onaj kad ne s nekim prekine, gotovo je. Kad s nekim nije dobar, nema. Ali svi njega znaju, on je svima dobar prijatelj. Ja i Dragan kad izađemo negdje, njemu se 100 ljudi javi, meni ako se jedan javi, to je već čudo. Ozbilj. Njemu se ljudi javi, oni ne zna ko su. A ja, ono, mene vide, pa mi se ne javi. A to su drugačiji karakteri. Ali to nisu ti mnogi ljudi koje mi poznajemo prijatelji. Moramo znati ko nam je stvarno prijatelj, a ko nam je jednostavno dobar. Kako bi rekli prije, dobar drug. Prijateljstvo raste kao bilo koje živo biće, hranjenjem i njegom.
Potrebno je vrijeme da se stekne prijateljstvo, a iz odnosa ćemo primiti samo onoliko koliko smo spremni uložiti u. To je kao za svaki odnos. Znači, ne možeš reći ti, ono kao prije si imala na leksikone, pa ko ti je najbolji prijatelj? Mate Matić. Šta misliš o njemu? S ok, s ok. I to je sad, ja sam im odozirila leksikone. I onda samo vidiš, ideš gledat šta piše, šta misli o ome, kao ne bili što otkrio, i samo piše s ok, s ok, s ok. Ne znam se, niko nije iskreno napisao šta o nekome misli. A više nema leksikona. Sad ima društvenih mreža. Like ili don't like. Prijateljstvo je pojam koji se olako izgovara u naše vrijeme, ali to nije slučaj u Bibliji. Prijateljstvo je duboka i trajna privrženost. Ono je poseban odnos u kojem uživamo s nekoliko ljudi tijekom života. Eto, znači da sam ipak u pravu. Ne možemo imati 100 prijatelja i treba vrijeme da shvatimo tko nam je prijatelj u životu. To što ja nisam imala dobra u životu iskustva, to ne znači da ne postoje ljudi, da ne postoje dobri prijatelji. Poznajem ljude koji stvarno imaju dugo godina dobre prijatelje. I to je super. Ali ne možeš imati 100 prijatelja. Ali danas, kako je to po društvenim mrežama, 1000 prijatelja. Nisu to prijatelji. To su, ne znam ja šta. Ljudi koji ti se žele miješati u života, ne prijatelji. Ona je posebna odnos u kojem uživamo s nekog... Bog je tako uredio naš život da ćemo pronaći svega nekoliko bliskih osoba kojima možemo povjeriti najdublje brige i interese. Svatko koga sretnemo nije vrijedan takve temeljite predanosti. Prijatelje moramo izabrati u skladu s Božjim načelima. E, a kad se u svijetu ne znaš za Božja načela i onda se kačiš za svakoga ko naiđe, i nekako se osjećaš bolje i sigurnije i onda kažeš ja imam prijatelja. Onda još kad će ti si mi najbolja prijateljica, onda ono me isto kaže ti si mi najbolja prijateljica. Svakome je najbolja prijateljica ili najbolji prijatelj. Jedan je najbolji prijatelj ili najbolja prijateljica, a ovo drugo su dobri prijatelji. Zamjene, prve i druge pratilje. Prijatelj pokazuje ljubav i brigu. Prijateljstvo po naravi stvari zahtjeva komunikaciju. Ljubav se može iskazati na tisuće načina i pod istim uvjetima. Prijateljstvo je recipročan odnos, zahtjeva obostrano davanje. Izreke 18.24. Ima prijatelja koji vode u propast, a ima i prijatelja preženih od brata. E pa u propast nas vode svi oni koji su u propasti. Znači, zato sam rekla, ako ti neko, pa čak i u Kristu, ako je neki brat ili sestra, i ako svako druženje, pa ne mora vidjeti svako, nego vidiš da ti u tom nekom druženju s tom osobom uvijek završiš ili u nekom ogovaranju, ili u nekom osuđivanju, ili o priči o nekom drugome, onda kao prvo to niti ti je prijatelj, niti s takvom osobom trebaš biti. Pa bez obzira je li u crkvi ili nije u crkvi. Znači i u crkvi biramo ljude, jednostavno neki nam ne pašu, neki karakteri se ne slažu i to nije ništa pogrešno. Ali pogrešno je da provodimo vrijeme s nekim ko nas truje. Kako se on god zvao, kršćani ili ne kršćani. Nekad je čak ljepše sjediti s čovjekom iz svijeta i pričati o, ne znam, lijepoj haljini. A bar nikoga nećeš tim uvrijediti i povrijediti, ja? Nego sjediti s braćom, s nekim bratom ili s nekom sestrom i kao duhovno prosuđivati ostalu braću i sestre u crkvi. Mislim da od toga imaš samo štetu, a od lijepe haljine nema štete. Prijatelj dijeli ono što je najvažnije. Ono što najviše cijenimo, dijelimo samo s onima koji su nam najbliži. Otvoreno ćemo vjerovati samo bliskim suradnicima kojima možemo povjeriti najdublje misli i tajne. Isto tako ovo mi je sad podsjetilo, neko može biti stvarno, kako bih rekla, ok osoba, nije loša, ali jednostavno znaš da ta osoba ne može čuvati tajne, ne zna čuvati tajne. I s takvom osobom onda jednostavno se nećeš povjeriti, te zato što je ona zločesta, nego jednostavno, mislim, svi smo, meni je isto jako to teško. Znaš, kad je nešto baš onako zanimljivo, onda je da čekaš nekom reći, ali to se moraš naučiti. Moraš naučiti nakon određenog vremena, kad pretrpiš i naučiš, to naučiš. Ali ako znaš da osoba koja se ti nešto povjeriš i znaš da sutra će već, ne znam, pola crkve znat, onda jednostavno nemoj se povjerovati osobi i ta osoba znaš da ti nikad neće moći biti tako taj pravi, duboki prijatelj. Jer ako ne možeš povjeriti tajne, onda to nije duboko prijateljstvo. To je onda ono površno prijateljstvo. Dobro se zabavimo, možemo lijepo razgovarati,
Ali da ti ja kažem nešto i da sam sigurna da ti to nikom nećeš reći. Evo, ja mojoj Hani mogu naprimjer reći stvari. Ja njoj čak onda kažem, slušaj, možeš to slobodno reći nekome. Jer ona stvarno ima to nešto da kad joj kažeš, nema šanse da ona to ne pre, da nekome kaže, osim ako joj daš dozvolu da, da to kaže. Ne trebamo sada ono biti u strahu, nisu to uvijek neke prisne stvari. Ali ako sam ti rekla, molite, nemoj to nikom reći, i znaš da to nitko ne zna osim tebe i mene, a nakon toga zna još pet ljudi, onda znaš da to osoba nije od povjerenja, jednostavno još se više nećeš povjeravati. Ne moraš se prestati s njom družiti, bježati od nje, ali, kako bi rekla, razgovor držiš na nekoj površini. Tko prikriva prijestup, traži ljubav, a tko glasinu širi, razgovni prijatelje, izreke 17.9. To je pogotovo kad se tiče naših slabosti, naših, ako se povjerimo nekome da smo učinili nešto što nismo trebali, mada, zašto bi se i povjeravala nekome da sam učinila nešto što nisam trebala? Trebam se povjeriti samo Isusu ili ako nekome želim to reći da se osoba za mene izmoli. Ali da bi sad okolo baš išla pa reći sve što sam danas pogriješila, ne mislim da nikom ne bi bilo na blagoslov. Ne bi stvarno. Ni meni, ni nikome. Treće, prijatelj ne ograničava svoja davanja. Tijekom bilo koje krize moći ćemo računati na prijatelja. Neće nam okrenuti leđa zbog osobne koristi i probitka. Prijatelj će osjetiti našu bol kao da je njegova. Predanost je stvarna. Rezultira nemjerljivim davanjem sebe. Prijatelj će nam na kraju postati važniji od života. I ovo sve kad čitaš, shvatiš i zapitaš se, uopće postoji takav čovjek? Pa ne postoji. Isus je jedini takav, a mi svi težimo postati takvi i mnogo ovih karakteristika možemo naći u braćnim sestrama. U ljudima, u svijetu je to, jednostavno, ljudi se trude, ali je nemoguće zato što nemaju Kristovog duha, ne mogu biti tako. Ali neki se barem trude biti kako treba, a neki se ni ne trude. Kaže Ivan 15.13. Nitko nema veće ljubavi od ove položiti vlastiti život za svoje prijatelje. Isus je jedini položio život i on ne traži da mi položimo svoj život. U doslovnom smislu mi polažemo svoj život tako da činimo jedni drugima ono što trebamo učiniti. Žrtvujemo svoje vrijeme, svoj novac, što god to bilo i na taj način svoj život dajemo. Ali ne moramo umrijeti za nikoga. Isus je umro za nas. Četvrto, prijatelj je nagrada koju dijelimo s drugima. Volimo biti ponosni na prijatelje. Cijenit ćemo prijatelja zbog onoga što jesu, a ne zbog onoga što možemo izvući iz njih. Ili ono, sramiš se da ti je neko prijatelj. Onda ti to, ne da ti on nije prijatelj, nego ti njemu nisi prijatelj. Ako ti je neko, ne znam, imaš nekog prijatelja, pa baš ono i nije nešto jedan siromašan, sirotić neki, ne znam kakav. I onda se pojaviš negdje i nikome nećeš reći ovo je moj najbolji prijatelj. A inače bi s ponosom mogao reći ovo je moja prijateljica. Nije ovo neko tamo. Ovo je moj prijatelj Slaven. Nije ovo Slaven, na primjer. Ja, ovo Slaven, možda nisi, ali... ali, razumiješ, znači, ponošiš se ti isto kao što se ponošiš sa svojim sinom, jel? Ovo je moj sin, nećeš reći, ovo je Luka. Ovo je moj sin Luka. Imaš se pravo ponositi, tako se s prijateljima trebamo ponositi. Ovo je moj brat, ovo je moja sestra, to bi trebali ponosno reći. No nekad ne kažemo, jer onda naravno ljudi nas čudno gledaju što je to brat ili sestra, ali bar recimo to onako ponosno, ako ne kažemo brat i sestra. Da, još i sestra u Kristu. Časna sestra. Odnos prijateljstva prema razinama jedinstva. Razina jedinstva ili dijeljenja određena je ulaganjem obiju strana u odnos. Pokušamo li iz odnosa uzeti više od onog što je primjereno, povrijedit ćemo prijatelja nepriličnom podjelom ili prekoračenjem osobnih granica. U svakom razdoblju razvoja odnosa obje strane moraju izabrati i dopustiti da druga strana zađe još dublje u našu nutrinu. To se stvarno isto dogodi da se jednostavno počnemo previše upletati u privatni život nekoga. Znači, ti jesi moj prijatelj, ti si mi. Ali ako ja imam i svoj svoj život i svoje obaveze, onda ne možeš ti upravljati mojim životom i mojim obavezama i traži da uvijek ti budeš na prvom mjestu. Znači, onoliko koliko daš, toliko ćeš i primiti nazad. Znači, ne smijemo preći tu granicu da zapravo
kako bih rekla, postajemo kao da smo vladari zato što smo prijatelji nečiji. Ustani sjevernjače, duni južni vjetre, duni nad vrtom mojim, neka poteku njegovi mirisi. Neka dragi moj dođe u vrt svoj, neka jede najbolje plodove u njemu. Došao sam u vrt svoj sestro, moja nevjesto, bere smirnu svoju, bazan svoj, jede med svoj, sače svoje. Pijem vino svoje i mlijeko svoje, jedite prijatelji, pijte, opijte se, mili moj. Znači ovo je pjesma nad pjesmama, 4.16, 5.1. A to se označava sa PNP, ne sa PJ, pa je gledanja kao ovo kitica, pjesma. Dobro, ovo opijte se, to zanemarite. Opijte se od ljubavi, od Duha Svetog, ne znam čega. Nastavimo li dalje zajedno obožavati u mjesnoj crkvi? Pristajanje jednih uz druge uvećat će se u dubini značenja. Bićemo sposobni sve više ulagati jedni od druge, a novi načini dijeljenja postaće prikladni. Ovo je naročito moguće zbog zajedničke spone krvnog saveza koja nas spaja s Bogom i jedni s drugim. Sad ti, mi smo sad, ne znam, na službi i nešto super divno doživiš i što ćeš ti kad izađeš vani svojim prijateljima iz svijeta, kako ćeš ti to s njima podijeliti? Nikako. Ne možeš ti to s njima podijeliti. Onda ćeš zatomiti to zapravo što ti se dogodilo i zato te to prijateljstvo na niti jedan način ne obogaćuje. A kad vidiš brata ili sestru, naravno da onda može s njima podijeliti. Pa kad ti se nešto dogodi, i s njima ćeš to podijeliti. Evo ja kad me onaj sretnik skoro pa ubio, ja kad sam to rekla ljudima na poslu, ja sam tako, to mi je najdraže. Kad ideš nekome nešto će, a ti onoma kaže, ja sam tako, šta mene briga, jesi ti tako? Ja ti sad govorim jer je meni tako. A sad to što ti meni kažeš da si ti tako ili se tebi dogodilo tako, ispada da te zapravo uopće nije briga što ti ja govorim. Znači pokaži malo, ali ne očekujem ja to od ljudi. Ali onda mi je sestra Đuđica nazvala nakon par dana da mi kaže da se stvarno i njoj to isto dogodilo. Jedne godine se to dogodilo, ali dva puta u roku od 5 minuta. Znači prvo je prošlo auto, onda je ona stala, malo došla sebi, pridržala se za ogradu i krenula preć kad joj je još jedan prošao isto. Tako da, i to u Australiji, ne u Hrvatskoj, da ne mislite da je to samo u Hrvatskoj. Zajedništvo mjesne crkve. Pavao je pisao Korinćanima o razdvajanju da se izbjegne prljanje jedinstva, iznoseći snažne argumente protiv neprimjerenog stavljanja u jaran s ljudima van zajednice, upotrijebio je 5 različitih stupnjeva dijeljenja ili ulaganja koje ćemo doživjeti u zavjetnoj zajednici. Kažu drugi Korinćani 6.14-16. Ne ujarmljujte se s nevjernicima. Šta ima pravednost bez zakonja? Kako li zajedništvo svjetlo s tamom? Kako suglase Krist s Belijalom? Ili kakav dio vjernih s nevjernikom? Kakav sporazum hram Boži s kumirima? Jer vi ste hram Boga živoga, kao što reče Bog. Prebivat ću u njima i hoditi među njima i bit ću njihov Bog i oni će mi biti puk. Znači ovo se tiče svakog odnosa, i braka i prijateljstva. Znači s ljudima iz svijeta, kako bi rekla, kako Biblija kaže, budite u miru svima koliko je do vas. E tako i budimo dobri sa svima koliko i trebamo biti. Trebamo biti dobri zato što trebamo biti svjedočanstvo. A ne, u prijateljstvu se stvaraju duševne veze i to je normalno. Ali naše duševne veze ne mogu biti s ljudima koji nisu Kristovi. Jer ako nam se tako duše povežu, onda ćemo postati isti. Jer uvijek je to isto. Plus i minus daju minus, ne daju plus. A da ne govorimo o braku, to ne treba niti govoriti. Nikakvo suglasje i nikakva sporazum. Mislim, oni koji su već prije su, to je gotovo. Prvo, prijateljstvo, dijeliti ili sudjelovati kao suradnik. Prijatelji će razviti vezu dok predano rade jedan uz drugoga na ostvarenju zajedničkih ciljeva. Morat ćemo brižljivo odabrati prijatelje jer će oni još više ojačati izbore i vrijednosti koji su nam zajednički. Ovo može biti za dobro ili zlo. Ako izaberemo pravo prijatelja, to će biti na blagoslov. Ako izaberemo krivu osobu, pa što sam malo rekla, pa taman ona bila u zajednici, neće nam biti na blagoslov. Zajedničko sudjelovanje u združenom ishodu. Ovo je partnerstvo u duhovnom pothvatu. Obje strane su se udružile zbog nečeg što je veće od njih, ali im je zajedničko. Kao vjernici svjesni smo zajedničkog dijeljenja u Kristu,
I zato moramo biti u Kristu i s ljudima kao prijatelji i s ljudima s kojima sklapamo bračne saveze, jer jednostavno uvijek će ispasti isto i uvijek će onaj koji nije s Kristom povući onoga koji je s Kristom. I to je tako i takav je zakon u svemiru, ne znam u kakvom svemiru, ali to je tako. Jer uvijek ono, ne da uvijek zlo pobjedi, to je možda krivo za reći, zapravo je krivo za reći, Gospodin uvijek pobjedi, ali Gospodin se nikad ne nameće. A zli je taj koji se nameće i koji nasilu želi osobu vratiti sebi. I to će pokušati uvijek na način, kako kaže Biblija, on se pretvara u anđela svjetla, na lijepi način. Pa kroz one ljude koji su nam mili i dragi, neće me privući kroz ljude koje mrzim. Naravno da neće, ali one koji su mi dobri, koji mi čine kao jeli, dobro, na taj način me pokušava ponovno vratiti, jer da mi kaže zapravo, pa vidiš da nisu ni ovi ljudi u svijetu, to ti na tad nisi imala sreće. A da se ti sad vratiš u svijet, ma ja bi tebi, znaš kako dobre prijatelje našao? Neupisivo. Sklad, duboki unutarnji sklad, zvučno slaganje i praktično spajanje. Riječ ima isti korijen kao i riječ simfonija. Glazbenici se mogu jedino skladno spojiti uz pomoć velike stege i uvježbavanja zajedničkog sviranja. Kršćansko spajanje zahtjeva isto toliku mjeru razborite discipline. Taka duboka privlačnost duha može nastati jedino duhovnim sjedinjavanjem. Upravo ova vrsta sporazuma čini molitvu djelotvornim. I stvarno, ako ja, na primjer, klasičnu glazbu, tako nešto, to me u životu nikad nije zanimalo. Ni sad to ne slušam, ne zanima me, ali kad bude na televiziji nešto i stvarno kad su ti orkestri, stvarno me zapanji kako oni svi nešto drugo sviraju, a zapravo svi zvuče kao jedan. I stvarno kad o tome razmišljaš koji je to sklad, a ne sviraju svi isto vrijeme, ne sviraju svi iste instrumente, a potpuno sve, ako je dobar orkestar, naravno. Sjeća se kad je Filip išao na taj orkestar, kad su kao djeca oni to svirali, to se vidjelo da to nije jedinstvo. A nama je to bilo smiješno, profesorica je kupila živce, a nama je i to zvučalo dosta dobro za naše pogled. Ali je to stvarno vrlina, ali koliko je to vremena potrebno i discipline da taj orkestar postane kao jedno. E tako mi u Kristu, jel? Znači nismo svi isti, različiti smo potpuno, hvala ti Bože da nismo svi kao ja, ali evo, Adriana i ja zajedno, bude to, nije loše, kad nas je Katarina doda, onda smo još bolje, tako, super smo. Četvrto osoban dio koji je podijeljen mnogima. Svakom je udjeljen poseban dio baštine u Kristu, kao što je svako pleme Izraela primilo svoj dio baštine u Kanaanu. Svi se zajedno slažemo kao duhovan narod, jer svatko ima svoj dio u Gospodinu. Tako dijeljenje uklanja natjecanje koje potječe iz tjeskobe, zato što svatko ima svoje mjesto i treba poštovati tuđe granice, a to je ono što u svijetu se teško oduprijeti tom natjecanju. Kad se nekog pohvali, ti trebaš osjećati, kako bi rekla, radost jednako kao da i tebe pohvalo. A to u svijetu je stvarno nije teško, nego nemoguće, zato što smo mi ljudi bez Krista egoistični. I uvijek ti je krivo. I ako nek pohvali tebe i nekog ono mjeriš, koga je bolje pohvalilo, koga je više pohvalilo. Ali u Kristu, znači ili pohvalilo Jadru, ili pohvalilo Slavena, ili pohvalilo mene, mene treba biti isto. Znači potpuno bi se trebala isto osjećati, jer ako smo jedno tijelo, znači ako je pohvalio njih, znači da mi je dobra zajednica u kojoj idem, eto. Gledamo to tako pozitivno. I peto, sporazum. Stajati zajedno ili biti postavljen zajedničkim pristankom, načiniti zavid. Najdublje sudjelovanje zahtjeva svjestan i namjeran izbor da se zajednički považemo sporazumom. Ovako se moramo jedino povezati s Bogom i njegovim narodom. Znači ja moram odlučiti povezati se s vama, vi morate odlučiti povezati se sa mnom. Znači odlučim biti s Kristom, odlučim biti dio neke zajednice. Tijelo je puno šire nego što smo mi ovdje, ali Gospodin je nastavio ovdje. Znači ne želim biti u zajednici 30 godina i uvijek stajati sa strane i o nikome ništa ne znati, ti da iko išta o meni zna. To onda nije biti dio zajednice, to je biti samo gost. I ja bih tu završila, jer idući naslov je usamljenost, a o tome sad ne bih pričala. Hvala.